Bihaćko-Petrovačkoj eparhiji uručeno je 1000 paketića koji će djeci biti podijeljeni na Badnje veče. Akciju prikupljanja paketića organizovao je potpredsjednik SNSD-a Nikola Špirić uz pomoć privrednika iz Srpske. Akciju prikupljanja paketića potpredsjednik SNSD-a Nikola Špirić organizuje već nekoliko godina, a sve zbog podrške i pomoći srpskim povratnicima. Moje zadovoljstvo je danas veliko zato što ovdje žive ljudi koji se vratili na svoje zgradišta, oporavljaju se i mislim da svi mi koji živimo izvan ove pašije, ovo najmalobrojnija pašija, trebamo biti posvećeni razvoju ove pašije, jer ovdje žive naše braća, naše sestre, rađaju se djeca i mislim da u vremenu ispred nas više pažnje svi treba da posvetimo ovoj paši. Na Badnje veče paketići će biti podijeljeni djeci iz Livna, Grahova, Drvara, Ključa, Martin Broda i svih dijelova eparhije. Da ne zaboravimo ovo naše, kako sam ja nazvao, Kosovo. Naše Kosovo, svih Srba, jeste Kosovo i Metohija. To je naš drugi Jerusalim, ali za nas krajišnike, treći Jerusalim jeste naša krajina. Tako da ja i sad koristim priliku da apelujem da ne zaboravimo svoju crkvu, svoj narod. Ovdje, dakle god pravoslavne crkve, bit će i naroda i to nama mnogo znači. Vladika Sergije rekao je da je neophodno osvrnuti se na duhovne i nacionalne vrijednosti i da je darivanje za praznike od velikog značaja za svu djecu.